Hanjka, Rijeka, prijatelj gradova i općina Primorsko-goranske županije. A da je tome uistinu tako, potvrdile su i općine Čavle i Kostrena, što su se sinoć predstavile gledateljima i posjetiocima utakmice Rijeka-Hajduk. Općina Kostrena se predstavila sa našim suvenirom, a to je kostrenska torta. Isto tako uručili smo jedan vrijedni poklon, sliku u nogometnom klubu u Rijeci, a to je uvala Žurkovo i počeci gdje se je nogometni klub Pomorac 1921 započeo sa svojim aktivnostima, a to je bilo na Veloj Kavi i u Žurkovu su bile prve slačionice. Tako da veliko mi je zadovoljstvo da se danas općina Kostrena ovdje nalazi, pogotovo što se to dogodilo i u vrijeme jednog derbija između Rijeke i Hajduka. Mi smo tu došli sa našim poznatim likerima, Teranino, Medica i tako, a na poluvremenu za sve naše tu, znači za navijače Rijeke, ne za ove iz Torcide, tu ćemo kuhati paletu kompiricu i grobički sir. Tako da evo, svi će imati prilike probati ono što još možda nisu neki probali. I imamo tu i letke tlatka, imamo sve naše promotivne materijale od turističke zajednice. Iskoristili smo ovu priliku, znači, i za svoju promociju i da naravno podržimo naš NK Rijeku. Općine i gradovi imaju prigodu za vrijeme utakmice postaviti štand sa svojom ponudom, predstaviti svoje aktivnosti, proizvode, gastronomsku ili kulturnu ponudu, prezentaciju na semaforu, dok djeca koja izlaze s igračima uoči utakmice dolaze iz općina i gradova partnera na pojedinoj utakmici. I po kiši i po suncu, zbog čega čisto da Rijeka bude doma cijeloj županiji, ali isto tako i da ti gradovi i općine dobiju priliku doći na Rujevicu i predstaviti se. Cilj je s jedne strane popularizacija sporta, nogometa, ali s druge strane i prezentacija svih onih ljepota koje Primorsko-goranska županija ima. Ovo je definitivno jedna pozornica, tu je 6000 gledatelja pred malim ekranima, a to je na desetine ili na stotine tisuća i gradovi i općine će imati priliku prikazati ono najljepše što imaju ne samo ovdje na Rujevici nego i cijeloj Hrvatskoj, a i šire. Na poluvremenu je okupljenima ponuđena nadaleko poznata palenta kompirica sa grobničkim sirom.